Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Jadran. Danas smo za vas izdvojili sljedeće. Splitsko-dalmatinska županija dobila prvu školu koja će se ovu zimu grijati na najsuvremeniji i ekološki prihvatljiv način. Ministar Lovro Kuščević u Splitu predstavio zajednički informacijski sustav zemljišnih knjiga i katastra. Grad Trogir na pomoćnom igralištu na Batariji uredio malo igralište s umjetnom travom. Prema najnovim podacima FINA-e, blokirane račune u Hrvatskoj ima gotovo 329.000 građana. Župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja danas je u Muču Donjem izvršio primopredaju kotlovnice na biomasu i sustav centralnog grijanja osnovnoj školi Kneza Branimira, čime je ta škola postala prva škola u Splitsko-dalmatinskoj županiji koja će se ovu zimu grijati na najsuvremeniji i ekološki prihvatljiv način. Hladni zidovi ove učionice od danas su povijest, a staru kalijevu peć na drva zamijenit će suvremeni sustav kotlovnice na biomasu, obnovljivi izvor energije koji uključuje ogrjevno drvo, grane i drvni otpad iz šuma, piljevinu, koru, ostatke pri rezidbi vinove loze te različiti drugi otpad. Osnovna škola Kneza Branimira u Donjem Muču postala je tako prva škola u županiji koja se može pohvaliti ovim sustavom grijanja. S obzirom da se ova škola desetljećima grijala na drva, suočavali su se s problemima održavanja, loženja, organizacije i nejednake topline u svakoj prostoriji, pa je novi sustav centralnog grijanja stigao u pravi čas. Sa ovom sada novim centralnim grijanjem na biomasu, dakle mi smo zaključili jednu cjelinu. Naša škola će se sada u potpunosti svih 1320 metara kvadratnih grijati putem centralnog grijanja. I to na biomasu, to znači na pelete i sječke. Dakle, onaj otpad, drvni otpad koji ostaje, koji se stišće dakle, u te male kuglice, on će biti glavni pokretač i toplotni energent koji pokreće našu školu. Kotlovnica na biomasu i centralno grijanje za školu projekt je vrijedan oko 700.000 kuna, a za njegovo provođenje zaslužna je županija Splitsko-dalmatinska, koja je iz Europskog fonda u sklopu projekta Holistic povukla ukupno 7,5 milijuna kuna bespovratnih sredstava, od čega je najveći dio utrošen na opremanje županijske vatrogasne zajednice te najsuvremenijeg vatrogasnog vozila koje im je uručeno nedavno, a ovim su se projektom usmjerili na obnovljive izvore energije u školama Splitsko-dalmatinske županije. Do sada je škola bila u neadekvatnim uvjetima, odnosno to grijanje je bilo na zastarjele peći, na drva, kalijeve peći i zimi je bilo vrlo neuvjetno, hladno u školi. Evo, sretni smo da smo mogli doprinijeti da djeci i nastavnicima bude neizmjerno ugodnije i ovo je ujedno i prva škola u našoj županiji koja se grije na biomasu. Na taj način i štitimo okoliš, ali isto tako je i racionalno jer je ipak to grijanje na biomasu najjeftinije. Projekt Holistic financira se iz programa Jadranske prekogranične suradnje. Vrijedi oko 85 milijuna kuna, a vodeći partner na projektu je upravo Splitsko-dalmatinska županija s još 19 partnera i 8 zemalja. Glavni cilj projekta je prevencija i smanjenje posljedica prirodnih rizika i katastrofa. Jedna od aktivnosti, odnosno najznačajnije aktivnosti projekta su unapređenje sustava prevencije od požara, zatim korištenje obnovljivih izvora energije, zbog čega smo evo ovdje u osnovnoj školi Muć napravili ovo postrojenje na biomasu i također prevencija, odnosno mjerenje seizmološke aktivnosti zgrada od nekakvog značajnijeg interesa. Nakon punih 40 godina rada u ovoj osnovnoj školi, domar Ivica Relja posebno se raduje novom sustavu grijanja, jer su muke po cijepanju i loženju drva po najvećoj hladnoći iza njega. Iako će učenicima i osoblju sada zime biti puno ugodnije, domar Ivica priznaje kako se na novu kotlovnicu još nije potpuno navikao. A grijali smo na hrast, bukva i mješavam na drugi drva, kako se zalomi, pomoću točka, odnosno karivole, kutije od banana i svaki dan do peći je dovučeš i puta čistar se odlože i to je to. Znači 40 godina na drva, sad od jedan put ovaj. Tako je, sad ću pasti, unesli još malo. A svemirski brod, nemamo šta drugo reći.
Primjer ove škole uskoro bi mogle slijediti i druge škole u županiji. Neke od njih već su krenule s pripremama za grijanje na zemni plin, a ondje gdje zemni plin nije moguće uvesti, uvodit će se grijanje na lož ulje, dok će krajnji cilj ostati grijanje na biomasu kao ekološki najisplativiji energent. Tehnički ministar graditeljstva i prostornog uređenja Lovro Kuščević danas je u Područnom uredu za katastar u Splitu predstavio ZIS, zajednički informacijski sustav zemljišnih knjiga i katastra, koji je u potpunosti uspostavljen u tom područnom uredu. Taj sustav je prema Vladi Republike Hrvatske jedna od ključnih poluga izgradnje e-Hrvatske i razvoja poduzetništva i osiguranja povjerenja građana u registre. Primjer dobre uspostavljenosti zajedničkog informacijskog sustava zemljišnih knjiga i katastra zasigurno je onaj u Područnom uredu za katastar u Splitu. Potvrdio je to i tehnički ministar graditeljstva i prostornog uređenja Lovro Kuščević, koji je javnosti predstavio ZIS, kako je taj sustav jedan od ključnih ciljeva nacionalnog programa sređivanja zemljišnih knjiga i katastra uređena zemlja. Ovim putem mogu svečano objaviti da smo cijelu Hrvatsku implementirali u ZIS, zajednički informacijski sustav, što znači spojili sve podatke iz katastra i zemljišne knjige i preostao nam je još jedan grad Zagreb koji će biti gotov do 15. rujna ove godine. Ovo je veliki projekt, to je preduvjet da hrvatski građani mogu na jednom mjestu vidjeti stanje svoje nekretnine, sve vlasničke posjedovne odnose na toj nekretnini i, kao što sam kazao, preduvjet za veliki projekt, a to je spajanje katastra i zemljišne knjige u jednu državnu instituciju. Upravo je u Područnom uredu za katastar u Splitu u periodu od 18. travnja do 9. svibnja ove godine u potpunosti uspješno uveden ZIS. Naime, Nada Ujević, pročelnica Područnog ureda za katastar u Splitu, kazala je kako je taj ured jedan od najvećih na području Splitsko-dalmatinske županije i jedan od 20 područnih ureda za katastar u sustavu Državne geodetske uprave. Ima 5 odjela za katastar nekretnina i 8 ispostava za katastar nekretnina, te pokriva područje od sveukupno 4720 kvadratnih kilometara, što je ukupno 234 katastarske općine i negdje preko 2 milijuna katastarskih čestica te 270.000 posjedovnih listova. Zapravo uspostava jedinstvene baze podataka katastra i zemljišne knjige i uspostava jedinstvene aplikacije kojim će se ti podaci obrađivati. Dakle, to je osnovni cilj i u kasnije, naravno, povezivanje podataka katastra sa zemljišnim podacima zemljišne knjige. Kako to znači jaču sigurnost građana, potvrdila Ujević istaknuvši kako su koristi od navedenog sustava brojne i sam sustav daje veću transparentnost, sigurnost i brži pristup podacima te brojne druge funkcionalnosti. Konačni cilj je da ustrojimo sustav e-nekretnine koji već postoji, ali da ga doradimo na tu razinu da jednim pogledom na kompjuter vlasnik, investitor, građevinski inspektor, svaka zainteresirana strana može u svakom trenutku pogledati status svoje nekretnine. Da li je ono građevinsko, nije, da li postoji urbanistički plan, da li se vodi inspekcijski postupak, da li je izdana građevinska dozvola, dakle sve podatke o nekretnini klikom miša na jednu tipku. Sa zajedničkim informacijskim sustavom zemljišnih knjiga i katastra, kako je istaknuo ministar Kuščević, podiže se razina pravne sigurnosti u prometu nekretnina. Jednom usklađeni podaci iz dvaju sustava više se ne razilaze i time je poboljšan odnos s korisnicima te brzina i kvaliteta pružanja usluga. U sustavu su tijekom ove godine, osim Područnog ureda za katastar Split, ušli i Područni ured za katastar Karlovac, Dubrovnik, Šibenik, Rijeka, Pula i Vukovar. U tijeku je prelazak u sustav Gradskog ureda za katastar Grada Zagreba, koji je zbog složenosti zahvata ostavljen za kraj ovog projekta, ali kako je prethodno kazao ministar Kuščević, bit će završen do 15. rujna ove godine. S početkom školske godine započinju i izvannastavne aktivnosti osnovnoškolaca, ponajprije kad je u pitanju sport. Da bi budući nogometaši imali što bolje uvjete za trening, grad Trogir je na pomoćnom igralištu na Batariji uredio malo igralište s umjetnom travom. Nakon sjedenja u školi, pa onda opet sjedenja kod kuće za računalom, mladima je potrebna rekreacija kako bi se razvijali na najbolji način. Jedan od načina poticanja mladih na bavljenje sportom je osiguranje uvjeta za bavljenje sportom koji ih zanima. Mladi trogirski nogometaši u buduće će imati primjeren prostor za trening, jer je grad izdvojio sredstva za uređenje malog igrališta s umjetnom travom. Neko moje poznavanje situacije u zadnjih 10 godina
Nikad se u ovome periodu, znači na današnji datum, nije bolje batarija zelenila šta ove godine. Tu stvarno intenzivno radimo po pitanju što se tiče samog zalijevanja i košnje. A ovaj ovdje dio nekih, možda koji kvadrat, manje od 200 kvadrata umjetne trave, kudikamo znači zbog dvije stvari. To znači kako sad dolazi vrijeme kiša da rastereti i glavni teren, a i kudikamo je prihvatljivije izvesti samu djecu, što se reče percepcija roditelja, di ću dite poslati doli u kaljušu. Iz javne ustanove Sportski objekti Trogir ističu kako je djeci sada puno lakše trenirati. Mi se nalazimo na našem terenu ovdje nogometnog igrališta Trogir i evo uvijek je bilo problema jer sastav ovog ovdje zemljišta je takav da je pogotovo za onih dana kada su loši vremenski uvjeti, na primjer kiša, teško trenirati i igrati, tako da evo ove godine smo po prvi puta na ovaj mali priručni teren negdje otprilike tu 200 kvadrata umjetnu travu postavili, tako da ovim uzrasti mali, a mogu i oni veći, jeli, uzrasti trenirati slobodno u svim prilikama. Tako će budući trogirski nogometaši imati primjeren teren za trening za sušnih, ali i za onih kišnih dana. Politička stranka Blokirani, deblokirajmo Hrvatsku za 10. izbornu jedinicu, danas je ispred Doma mladih na Mažuranićevom šetalištu u Splitu predstavila svoj program u kojem je među glavnim ciljevima mijenjanje i donošenje novog ovršnog zakona, jer je stari, koji je donesen 2011. prema njima, sramotan i zbog takvog lošeg zakona, kako tvrde, danas je 330.000 građana u Hrvatskoj blokirano. Lista broj 7, Blokirani, deblokirajmo Hrvatsku, izlazi samostalno na izbore. Naglasio je to doktor medicine Tomislav Prskalo, nositelj liste broj 7 u 10. izbornoj jedinici. Prskalo ispred Doma mladih u Splitu poručio biračima kako će se zalagati za moratori na ovrhe, deblokadu imovine i računa građana, a nadasve kako će se boriti za 330.000 obitelji Hrvatske koji su blokirani bez ikakve nade za deblokiranje. Mi lista broj 14 Živi zid, mi nismo ni Slobodna Hrvatska, mi smo samostalni i želim napomenuti da smo mi legalisti, da mi nismo anarhisti i mi želimo preko Hrvatskog sabora mijenjati zakone. Zakone koji su sramotni. Prije svega mislim na ovršni zakon koji je donijet 2011. i koji je doveo dužničko ropstvo 330.000 ljudi. Prskalo je tako kazao kako je od 2011. do 2016. godine FINA provela 7 milijuna ovrha, od čega ukupni dug građana iznosi 40 milijardi kuna. Ovršna mafija u Hrvatskoj je od 2011. do danas izvršila preko 7 milijuna ovrha. Od toga preko 70% se odnosi na građane. To je preko pola milijarde eura u džepove odvjetničkih društava i javnobilježničkih ureda. Prskalo je tako kazao kako imaju rješenje i način kako će tu situaciju promijeniti. Istaknuo je kako će blokadu računa i imovine građana promijeniti uz pomoć promjene ovršnog zakona i na taj način će deblokirati cijelu Hrvatsku. Dok je 10% radno aktivnog stanovništva Hrvatske u blokadi bez ikakvih zapravo mogućnosti da financijski ozdravi, Hrvatska ne može naprijed. Zato glasajte za listu broj 7, Blokirani, deblokirajmo Hrvatsku. Idemo samostalno na izbore, dakle nemojte nas povezivati sa drugim skupinama, mi smo ozbiljni ljudi, legalisti koji preko sabora želimo promijeniti zakon. Na temelju udruge Blokirani, koja zadnje 3 godine zagovara rješenje za 330.000 blokiranih hrvatskih obitelji, osnovana je politička stranka Blokirani, deblokirajmo Hrvatsku. Osim prethodno navedenih ciljeva, Blokirani se godinama bore kako bi ostvarili ciljeve za usuglašavanje stečajnog zakona sa zakonom o osobnom bankrotu, čime se automatski blokira 330.000 obitelji, smanjenje porezne represije i zabranu deložacija iz jedine nekretnine.
Jučer nešto iza 15 sati došlo je do požara na općinskom sudu u Splitu. U plamenu je tako izgorjela cijela sudnica koja se inače nalazi na prvom katu Splitskog općinskog suda, smještenog u bivšoj vojarni 4. brigade na Dračevcu. Srećom, u trenutku izbijanja požara nikoga nije bilo u sudnici jer je radno vrijeme od 7 do 15 sati. Osim sudnice, izgorio je jedan ured i određeni broj spisa koji se u tom trenutku tamo nalazio. Zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Split Ivan Kovačević izjavio je kako su požar lokalizirali ali brzom intervencijom i brzom dojavom u nekih 20 minuta od dojave. Srećom, kako je kazao Kovačević, požar se nije proširio na ostale urede, pa šteta nije bila veća. Na terenu je bilo 12 vatrogasaca, a pomogli su i pripadnici DVD-a Vranjic. Policija je osigurala mjesto požara, uzrok požara za sada je nepoznat. Ana Čepić iz Splitske policije obavijestila je medije kako nema informaciju što se točno dogodilo, ali istaknula je kako će se više znati nakon što se provede očevid. Bogata gastro ponuda festivala Šalše i Salse, koja se odvila pod pokroviteljstvom turističke zajednice grada Kaštela, proteklog je vikenda po šesti put okupila sve ljubitelje dobre spize i latino plesa. Na igrišću u Kaštel Štafiliću kuhalo se, plesalo i ojkalo do kasno u noć. Udruga tjelesnih invalida Kaštela, Kaštelanske mažoretkinje, OPG Pojatina, Karnevalska udruga Cirimigini, Dječji vrtić Kaštela, Krnjevalska udruga Kampanel, udruga Ajmo zapivat i udruga Sveti Jeronim zaslužni su za sve delicije koje su se spremale. Nakon kušane šalše, fritula, domaće kruha, čipse od buče, kolačića, prisutni su mogli posvjedočiti raznolikosti i kvaliteti spravljenih obroka. Stručno ocjenjivačko Nevce nagradilo je pregačom, kuhačom i košarom poma najbolje spravljeno jelo. Prvu nagradu osvojila je Karnevalska pučka udruga Kampaneli Sućurca za svoju šalšu s kozicama, dok je drugo mjesto zauzela Karnevalska udruga Cirimigini i Solina. Treća, ali jednako vrijedna, bila je udruga Ajmo zapivati iz Jurića Lokve. Nastupile su i kaštelanske mažoretkinje, cure iz plesnog kluba Lolita, Kud Korak, mladi glumci iz Kuda Karol Vojtila u igrokazu o pomicama i plesni klub Lambada. Najviše pažnje najmlađih gledatelja privukao je Martinius iz Pule, koji je na štulama provozao štulocikl i zaplesao salsu. Dio prihoda od prodaje svih jela koja su bila u ponudi donirat će se prihvatilištu za beskućnike u Kaštelima, tako da su svi oni koji su probali bar neku deliciju napravili dobro djelo. Simboličnim darovima nagrađeni su svi sudionici. Nagradu za inovaciju dobili su momci iz OPG-a Pojatina, Vinjani Donji, koji su spremali čips, mafine i kruh od buče. Žongliranjem s vatrom okončan je još jedan festival hrane i plesa, čijem se nastavku nadamo i iduće ljeto. Još jedno bogato solinsko kulturno ljeto je završeno, a zaključeno je zajedničkim nastupom Kuda Salona i Kuda Klek iz Ogulina. Nakon manifestacije pod nazivom Što su jeli naši stari pored Gašpine mlinice, na ljetnoj pozornici Gradine održan je cjelovečernji glazbeno-scenski događaj pod nazivom Večer folklora. Organizator koncerta bilo je kulturno-umjetničko društvo Salona, a na ljetnoj pozornici Gradine pridružili su im se i njihovi gosti i prijatelji, članovi kulturno-umjetničkog društva Klek iz Ogulina. Evo, večeras kod nas u gostima je, upravo kako čujete, kulturno-umjetničko društvo Klek iz Ogulina. S njima smo uspostavili jednu suradnju još u prvom mjesecu ove godine. Oni su danas došli sa svojim folklornim ansamblom i svojim tamburaškim orkestrom i dajemo jedan zajednički program. Pa repertoar uglavnom mi imamo splitske plesove, plesove otoka Korčule, Vrličko kolo i bunjevačke plesove. Oni izvode plesove Like, plesove Ogulinskog kraja i izvode baranjske igre. Kulturno-umjetničko društvo Klek, dakle, osnovano je 1981. godine i evo već skoro 35 godina, dakle, njegujemo tradicijsku kulturu, folklornu, odnosno baštinu, kako našeg ogulinskog kraja, tako i cijele Lijepe naše. Ovih 35 godina imali smo istinu more nastupa, ali je bitna činjenica da zapravo imamo preko 220 aktivnih članova koji djeluju u različitim sekcijama. Večeras je ovdje folklorni, dakle, nastupni
ansambl koji pleše preko 16 koreografija najistaknutijih hrvatskih etnomuzikologa i etnokoreologa. Nakon zajedničkog folklornog nastupa dva kulturno-umjetnička društva koji je pobrao veliki pljesak ispunjene Solinske gradine, sa nekoliko prigodnih riječi obratio se svima gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević te zatvorio još jedno bogato solinsko kulturno ljeto koje je trajalo gotovo puna dva mjeseca i ponudilo 60-ak glazbenih, gastronomskih i kulturnih zbivanja. Uz vatromet spuštena je službeno zastava Solinskog kulturnog ljeta, a čast da to učine pripale mladim članovima kulturno-umjetničkog društva Salona Ivoni Milišić koja je taj dan slavila rođendan te Anti Pekiću. Iako je demografska slika sve lošija, ove godine na području Cetinske krajine je upisano 5% više prvašića nego lani. Za učenike osnovnih i srednjih škola počela je nova školska godina. U klupama osnovnih škola na području Cetinske krajine u ovoj školskoj godini sjedit će ukupno 4215 učenika. Broj učenika upisanih u prvi razred osnovnih škola je 506, što znači da će i ove godine njih 24 mališana, odnosno 5% više nego lani, po prvi put sjesti u školske klupe. Najviše učenika ima u osnovnoj školi Trig, njih 817. Najveći broj prvašića, njih 81, je u osnovnoj školi Fra Pavla Vučkovića. Ostale škole izgledaju ovako. Osnovna škola Ivana Lovrića ove će školske godine imati 96 prvašića, odnosno 11 više nego prošle godine. Sinjska osnovna škola Marka Marulića ove godine ima 75 prvašića, što je 3 manje nego prošle godine. Osnovna škola Ivana Mažuranića na Hanu pohađa će 33 prvašića, što je 5 manje nego prošle godine. U osnovnoj školi Kamešnica Otok ove godine je upisano 50 novih prvašića, odnosno 6 više nego prošle godine. U matičnoj školi u Otoku upisano je 37 učenika, u područnim odjeljenjima Ruda 9 i u Udovičićima 4. Osnovna škola Dinka Šimunovića upisala je 39 prvašića, od toga je njih 29 u matičnoj školi, u Biteliću 3 i u Podravlju 7. Prvi put u školske klupe u osnovnoj školi Ante Starčevića u Dicmu ove godine će sjesti 32 prvašića, od čega njih 30 u matičnoj školi u Dicmu, a 2 u Krušvaru. Osnovna škola Milana Begovića u Vrlici ove godine je upisala 11 učenika. Najmanje prvašića upisano je u osnovnoj školi Stjepana Radića u Tijarici, njih 2. No vrijedi istaknuti da je ova škola prošle godine nije imala niti jednog prvašića. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Splitsko-dalmatinska županija dobila prvu školu koja će se ovu zimu grijati na najsuvremeniji i ekološki prihvatljiv način. Ministar Lovro Kuščević u Splitu predstavio zajednički informacijski sustav zemljišnih knjiga i katastra. Grad Trogir na pomoćnom igralištu na Batariji uredio malo igralište s umjetnom travom. Prema najnovim podacima FINE, blokirane račune u Hrvatskoj ima gotovo 329.000 građana. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima. Ostanite u Sport i vremensku prognozu.